Pomolit ću se prije propovjedi. Gospodine Isuse, trebaš nam da svojim duhom nekako preuzmeš naša srca na način koji će dati prostor, puno prostora za tebe, tvoje djelovanje, tvoje misli. Nijedan dan nije običan, iako se čini takvim. I nijedna riječ ne mora biti obična, kao i obično. Gospodine, znam da djeluješ na neobične načine i što mogu reći nego da zazivam tebe, tvoju milost, da se spusti na naša srca i pomogne nam primiti od tebe ono što si ti poslao. Neka bude, Gospodine, volja tvoja, neka bude duh tvoj, neka bude ljubav tvoja, neka bude istina tvoja. Neka bude presvjedočenje tvoje. Molim u tvome imenu, Isus Krist. Amen. Otvorite Lukino evanđelje, 14. poglavlje. Ako nemate, tamo ima nekoliko novih zavjeta, pa neka digne ruku ko treba novi zavjet, jer ćemo se na jednom tekstu zadržati. Luka 14. poglavlje. Čitam od početka. Jedne subote dođe on u kuću nekog člana velikog vijeća, farizeja, na objed. Prisutni su ga zlobno promatrali. Baš je pred njim stajao neki čovjek koji imao vodenu bolest. Isus zapita zakonoznance i farizeje je li dopušteno subotom ozdravljati ili nije. Šutjeli su. Tada Isus prihvati bolesnika rukom te ga izliječi i otpusti. A njima reče, ako nekom od vas upadne sin ili vol uzdenac, zar ga nećete odmah i u subotu izvaditi? Na to ne mogoše ništa odgovoriti. To je prvi dio, tu ću malo kratko zastati. Isus ulazi u kuću, kaže ovdje nekog člana velikog vijeća, bio je farizej, taman je dospio na ručak. I ono što čitam odmah, vidimo da su prisutni zlobno gledali prema njemu. Znači, tek što je došao, već su im srca bila spremna i puna zlobe. Jer su već čuli neke stvari o njemu i nije on bio onaj koji je njihov baš. Njemu nije problem doći do njih, ali je njima bio problem biti sa njim. To je isto odlika kršćanina, da mu nije problem doći do bilo koga, bio farizej ili ne znam ko, s razlogom, ne da bude sličan njima. Ali je drugom duhu problem biti sa Isusom, u blizini njegovih ljudi. Znači, Isus dolazi s razlogom, zbog njih prvo, ali se usput našao i ovaj jedan čovjek koji je bio bolestan od vodene bolesti. Je li on dolazio sad, meni je bilo to zanimljivo razmišljati, je li on dolazio ovdje stalno ili je pratio Isusa pa je bio prvi put. Tekst o tome ne govori ništa, ali kaže, stao je tamo neki čovjek bolestan. I naravno da je bilo logično da netko domaćina od onih u čiju je kuću došao poduzme nešto u vezi s njime. Međutim, on je tamo stajao. I Isus kao da je čekao što će oni učiniti. Isus ima načina, ili će on sam direktno, ili će naći neke druge ljude. Ali Isus ima načina da djeluje prema onome što hoće. Ali želi naučiti ljude nekim novim stvarima. Oni vjerojatno nisu niti obazirali se. Ipak je to bila klopa. Vjerojatno su ga
gledali kao uljeza. Njihov pogled nije bio takav da bi razmišljali kako je ovaj čovjek važan, važniji od njihovog ručka. Važniji od toga da im sve bude ono po špagu. Koliko puta nismo spremni napraviti odmak od sat vremena, samo pomaknuti, to znamo najbolje sami. Pazite, Duh Sveti je živ, on nije negdje, on je tu. Koliko puta piše, tko ima uho, neka čuje. Znači, Isus nas želi poučiti dok riječ Božja ide, želi nas poučiti. Ne samo da punimo um znanjem, poučiti znači da ono što smo naučili, da je ujedno odmah tu i spremnost za pokrenut se. Isus ozdravlja ovoga čovjeka i njima kaže, čujte, pa zar ako vam životinja upadne u subotu, u bunar, bilo ko, vaše neko čeljade, naravno da ćete ga izvaditi. Subota, nedjelja, ponedjeljak. I oni nisu mogli ništa odgovoriti na to jer je to bila istina. Jer je to bila ono potpuno istina. Tog momenta nisu mogli odgovoriti. Meni je zanimljivo, vidio sam puno puta ljude, kad im kažeš nešto, točno vidiš u očima da su svjesni da je to istina. I točno vidiš da je to ušlo u njih, nije prošlo kroz, nego je ušlo, bili su dirnuti, bili su svjesni određene istine, taj moment, ali bi onda poslije to prošlo. Ali bitno da ih je pogodilo. Čitamo dalje. Promatrajući kako su zvanici sedmistih sebi izabirali prva mjesta, je li to još uvijek su u kući tog farizeja, reče im usporedbu, kad te tko pozove na svadbu, ne sjedaj na prvo mjesto da ne bi bio pozvan tko odličniji od tebe. I da ti tvoj i njegov gostoprimac, kada dođe, ne bi rekao, ustupi mjesto ovome. Tada bi ti, postiđen, morao zauzeti zadnje mjesto. Nego, kad si već pozvan, hajde i sjedi na zadnje mjesto, da ti gostoprimac kada dođe rekne, prijatelju, pomakni se naviše. Tada ćeš biti počašćen pred svim uzvanicima. Jer svaki koji se uzvisi bit će ponižen, a koji se ponizi bit će uzvišen. Isus ovim ljudima, ovim ovdje uzvanicima, farizejima, ekipi, daje jedan koristan, praktičan savjet da ne teže za prvim mjestima. Nego ako kad dođete ali na ovakve nekakve gozbe, nemojte se turati naprijed, nego zauzmite neko mjesto sa strane. Ako bude situacija da vas se pozove, tim bolje. Ne, zamislite, dođe neko važniji od vas, a vi ste sjeli na prvo mjesto, pa se morate, ono, kad su već svi napunili, vraćati se nazad. I onda je poanta ovome. Svaki koji se uzvisi, bit će ponižen, a tko se ponizi, bit će uzvišen. E sad, idemo prema kulminaciji. 12. do 14. stih. Obično se čita doći do ovoga 15. ove velike večere. Već sam govorio 1-2 puta proteklih 10 godina o tome, ali nikad u kontekstu cijeloga ovoga od početka teksta, od događaja samoga. Znači, ovo još uvijek na tom mjestu se događa. 12. stih, zatim reče svome gostoprimcu, kada daješ objed ili večeru, ne pozivaj ni svojih prijatelja, ni svoje braće, ni svoje rodbine, ni bogatih susjeda, da ne bi oni tebe za uzvrat pozvali, te tako primio plaću. Nego, kad priređeš gozbu, pozivaj siromahe,
sakate, hrome i slijepe. Tada će ti biti blago, jer ti nemaju čime uzvratiti. To će ti se uzvratiti o uskrsnuću pravednika. Znači, Isus razgovara sa ovim članom velikog vijeća, on je gostoprimac, i kaže mu ovo što smo pročitali. Naime, kako je gostoprimstvo farizeja? Uvijek zovu ljude slične njima, iz njihove branše i njihove valne dužine i točka, gotovo. Nikad ne zovu nekoga od neuglednijih, slabijih, neprilagođenijih. Isus kaže, pozovi i one koji ti ne mogu vratiti, siromašnije, hendikepiranije, hrome, slijepe. Šta to znači? To znači da se treba njih sjetiti. To znači, Isus kaže njemu, zapravo da ih treba onda i pozvat. A ako su hendikepirani, treba im pomoć doći. Ko će ići po njih. Treba paziti da ne padnu. Što to još znači? To znači da onda oni između sebe ne bi mogli guštati, piti, pivat, onako kako su zamislili i kako im je uvijek dobro kad se nađu skupa. Jer su samo oni. Neko drugačiji može samo kvariti ugođaj, a ipak smo mi ljudi kojima je bitan ugođaj. Isus kaže to ovome čovjeku, gostoprimcu, i kaže mu, tada će ti biti blago jer ti nemaju čime uzvratiti i to će ti se uzvratiti u uskrsnuću pravednika. Ovo je zbilja teški udar na njihov način življenja, poimanja. Kome on to govori? Govori njemu, a ujedno i ostalim ovdje u zvanicima, koji su ga, kako kaže u prvom stihu, zlobno promatrali. Tako? Je li Isus znao kakvi su oni? Kad je on njima rekao, ajde pozovite vi, ovako, malo drugačije, je li znao da će to za njih izvučati šokantno? Ono, naravno da je znao. On je njima onako fino i precizno htio samo pokazati di su. Razmišljao sam malo o ovome. Čekaj, pa postoje ljudi koji imaju srce za siromašne, za sakate, pomažu, daju, zovu na ručak. Važno je biti čovjek, jel' tako? Čuli ste taj izraz? Htio bi se za trenutak zadržati na tome, prije ne krenem dalje. Čuli ste isto za ovo, nije važno tko što vjeruje, važno da je čovjek. Iz toga ispada da stvarno je nevažno da je moguće biti čovjek bez obzira što misliš, što vjeruješ, koje je tvoje uporište. Što bi to značilo biti čovjek? Možete slobodno reći naglas ako imate ideju što ljudi obično misle pod biti čovjek. Ili imate neku ideju? Što znači biti čovjek? Pošten, dobro. Suosjećan.
pomaže, dobro. Dobrosti, u redu. Ma, je li to sve? Molim? Djela, djela. Aha, čini dobre stvari, ili dobra djela. U redu. Imam ovdje sam izvukao, jedan je sudski vještak, psiholog, stavio na svoju stranicu što znači biti čovjek. To je izvukao citate od jednog drugog čovjeka, ali on kao psiholog, jedan od vrhunskih u Hrvatskoj, pogledajte što je stavio. Što znači biti čovjek? Ako možeš ostati miran kada na tvome putu svi izgube glavu i prstom pokazuju na tebe. Dobro? Onda dalje. Ali sad ovo sve dalje znači biti čovjek. Ovo sve treba skupiti. Ako sačuvaš povjerenje kad svi ostali sumnjaju. Ako možeš čekati da se ne umoriš čekajući. Ako ne lažeš kad čuješ laž. Ako ne mrziš kada tebe mrze. Ako misliš i misliti uvijek ostaju čiste. Pazite ovo, ako. Ako možeš, ako. Kad bi to bilo? Ako znaš prihvatiti i pobjedu i poraz. Ako možeš podnijeti da tvoju istinu varalice iskrivljuju. Ako vidiš kako udjeliće razbijaju tvoj cilj. Ako možeš prisiliti svoje srce, živce i svoje mišiće da služe tvojim ciljevima i kada su malaksali. Znači, što znači biti čovjek? Kaže, i ako ustraješ kad sve zastane. Dalje, čovjek znači, ako možeš hodati s kraljevima i ne izgubiti ljudskost. Ako te ni prijatelj ni neprijatelj ne mogu povrijediti. Ako svaki čovjek znači nešto za tebe. Ako znaš dobro ispuniti svaku minutu svog života i svakog trenutka ideš pravim putem. Ni manje ni više, jel? Tvoja će biti zemlja i svo njeno blago, jer biti ćeš čovjek, sine moj. Ni manje ni više. Kad bi mi proširili još dodatno neke kršćanske misli, zaključili bi da je biti čovjek nemoguće. A? Kad neko kaže budi čovjek, onda misli na dvije, tri stvari. A evo ovdje čovjek malo proširio. A možemo to još proširiti. Ima još jedan članak, ali ga neću sada. Tko je mjerilo što je čovjek? Pazite u kojem trenutku Pilat kaže evo čovjeka. Pilat je s njim razgovarao i kaže ti si kralj židovski. Imam vlast. Kaže, moje kraljestvo nije od ovoga svijeta. Da je, ja bi zvao svoju ekipu anđela, mogao bi što hoću. I govorimo o istini. Što je istina, pita Pilat. Isus šuti i gleda ga. Isus i Pilat kaže pred ljudima, ovaj čovjek ne vidi nikakvu krivicu na njemu. I onda, evo čovjeka. Možda nije bio ni svjestan. Evo čovjeka, evo tko je čovjek, što znači biti čovjek. Pala narav čovjekova čini da se srozao kriterij. Užasno se, katastrofalno se srozao kriterij. Boži kriterij je uvijek bio jako, jako visok, bio je perfektan. Jer je čovjek bio perfektan dok je bio sa perfektnim.
kako se srušilo sve, onda je samo prilagođavao sebi. Što bi mogli reći za Isusa kao čovjeka, što znači biti čovjek? Možemo reći ono osnovno, nije ukrao, jel? Nije ukrao, nije ubio, nije lagao, koji to čovjek može reći da nije nikad lagao. Ali možemo za njega, nije lagao, nije prevario, nije tračao, niti jedan jedini put nije bio pohlepan. Što je donio ljudima? Donio im je utješne riječi, donio je najbolju vijest, donio je mir, donio je radost, donio je nadu, ozdravljenje. Nekad jednog tipa, nekad oba tipa ozdravljenja, oslobođenje. Donio je pamet, što je pametno, jel? Bog izludi umnost, pamet književnika, naučnika i tako dalje, prva Korinćanima, prvo poglavlje, jer vijest o križu, to je ludost za ovaj svijet, ali je mudrost. Biti čovjek znači povjerovati u čovjeka Krista Isusa savršenog. Savršenog čovjeka i savršenog Boga. Biti čovjek znači oprostit. Isus oprašta i onima malima i onima velikima. Isus trenutačno može podignuti čovjeka, može razumjeti, daje snagu. Biti čovjek znači da je podnio ruganja, tako, ruganja i izdaju od najbližih, malovjernost, podnio nepravdu, strahovitu, najveću nepravdu na kugli zemaljskoj u povijesti. Osuda Isusa Krista, čovjeka, onog čovjeka, Boga čovjeka, je bila najveća nepravda u povijesti čovječanstva. Podnio je pljuvanje od svih, suđenje, muku, križ, krv, znoj. I meni je fascinantno kako on u trenutku onako iznemogao oprašta razbojniku na križu. To je čovjek veliko, ko se može mjeriti. Ove sve definicije ljudske ne sežu ni do kolina. Evo čovjek, sad se vraća na ovom tekst Luke i sad gledajte, od 15. stiha. Znači, Isus njih izaziva da razmisle malo, gdje su, što su. I sad, kad to ču jedan od gostiju, od tih farizeja, reče mu, blago onome koji bude na objedu u kraljestvu Božjem. Aha, jer je Isus ovdje govorio, ako budete takvi, kaže, to će ti se uzvratiti o uskrsnuću pravednika. I ovaj kaže, blago onome koji bude na objedu u kraljestvu Božjem. Isus je mislio na ove Isusove, ovaj čovjek je mislio na Isusove riječi. Jer ono što Isus govorio, zvučalo je prilično humanitarno. Jel? Vi farizeji nemojte samo jedni sa drugima jesti, piti, nego zovite i siromašne, teške, jel? Pa to rade, jel tako? Neki ljudi koji nisu vjernici. Međutim, pogledajte što se sad događa. U 16. stihu. Isus mu reče, neki čovjek, pazite ovo, neki čovjek, pripremi veliku večeru na koju pozva mnoge. Kad bi jaše vrijeme večeri, ili večeri, posla slugu svoga da rekne uzvanicima, dođite, već je sve gotovo. Svi se kao po dogovoru počeše ispričavati. Prvi mu reče,
Kupio sam njivu, moram otići da je vidim, molim te, smatraj me ispričanim. Drugi mu reče, kupio sam 5 jarmova volova, idem da ih okušam, molim te, smatraj me ispričanim. Treći reče, oženio sam se, zato ne mogu doći. Što hoću reći? Isus ide obratno. Ovdje se ne radi o tome da ovi farizeji učine neko dobro djelo, da zovu nekog siromaha na objed, nego se radi o tome da su oni pozvani kod nekog čovjeka. Znači, radi se o tome. Isus ovdje kulminira. On njima daje ovu priču da ih zapravo kaže, vi ste uzvanici, vi ste pozvani od nekoga. Niste vi vrh vrhova, pa vi krojite gozbu, što je gozba, s kime se družite, šta je u redu, šta nije u redu. Nego vi, uzvanici, vi ste pozvani, i namjerno da kaže, koristi primjer, pa kaže, kod nekog čovjeka. Malo tajanstveno. Pratimo što se događa. Oni ne znaju ko je taj čovjek. Isus im daje samo primjer. Očito nije farizej, nije član velikog vijeća, jer bi Isus to rekao. Kod nekog čovjeka. I događa se ovo što se događa. Ti uzvanici, oni se počnu ispričavati kulturno. Vrlo kulturno. Jer oni su držali do onog vanjskog. Vrlo kulturno. Smisleno. Jedan kaže, njiva, kupio, pazite ovo. Drugi kaže, 5 jarmova volova, tek sam kupio. A treći kao da je rekao, tek sam kupio ženu. I sad ove stvari, ma koja večera, kod nekog tamo čovjeka, pazite ovo. Pa mi imamo gozbe kad god hoćemo. Pa mi kupujemo jarmove, mi kupujemo što god nam treba, ono, mi arčimo kad god hoćemo, šta nama treba, večera kod nekog čovjeka. Imaju oni takvi gozbi koliko hoće. Ali oni ističu stvari koje su prolazne. Jer prolazi i njiva, ne nosiš je u grob sa sobom, prolazi i volovi, možda ćeš i prije njih umrit. Prolazi žena, nećeš je sa sobom odvest. I sad tu stoji to, taj neki čovjek i neka tamo večera. Isus kaže, vi biste trebali otići kod tog nekog čovjeka. Naravno da aludira na sebe. Čini sve. Pogledajte koliko je to strpljenje Božje. A čini sve da iskrene. On je ušao u kuću ovih ljudi da bi im iskazao ljubav i da bi im rekao istinu. Razumije njihov sklop i želi im pomoći. Jedina misao kršćanina prema svijetu oko sebe može biti kako pomoć ljubavlju i istinom. Ne samo ljubavlju. Jer patit će istina, zavešćeš čovjeka na krivi trag. Ne samo istinu, nego ga možeš poklopiti bez ljubavi, bez suosjećanja. Međutim, ovi uzvanici odbijaju. I zanimljivo je kako Isus priča priču o nekom čovjeku koji najprije zove uzvanike, koji najprije zove farizeje. K svojima dođe, ali ga njegovi ne primiša. Svima onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božja. I u trenutku kad bilo ko postane dijete Božje, već je daleko iznad onog farizeja, već je daleko iznad bilo koga. Naravno, ne ponosi se on time što je iznad, nego kažem.
jednostavno položaj mu postaje daleko iznad njih, a oni misle da je njihov veliki. Oni nisu htjeli vidjeti toga čovjeka, nisu htjeli provjeriti kakva je to večera, nisu htjeli kušat tu večeru. Tako i danas. Kad bi ti, moj čovjek, zna ko te zove na večeru, ne bi čekao ni minute više. Čitam u Rimljanima 8. poglavlje, 7. stih. Težnja tijela je neprijateljstvo prema Bogu. Jer se ne pokorava Božjem zakonu, niti to može. Oni koji su u tijelu ne mogu ugoditi Bogu. Oni će težiti svojim gozbama, svome sklopu, svojoj ekipi. Pogledajte Isusa u širinu. Koliko imamo od njegove širine? Znamo u srcu, je li? To se očituje u onome s kim, kod kojih ljudi dolazimo. Koliko ljudi zaobilazimo. I onda, ovamo da se vratimo u 14. poglavlje, da završim 21. stih. Sluga se povrati, te izvijesti o tome svoga gospodara, na to domaćin srdit, reče svome sluzi, idi brzo na trgove gradske ulice, dovedi ovamo siromašne, sakate, slijepe, hrome. I sluga mu javi, gospodar, učinjeno je što si zapovjedio, ali ima još mjesta. Gospodar reče sluzi, iziđi na puteve među ograde i natjeraj svijet da dođe, da mi se napuni kuća. Kaže vam da nijedan od onih koji bijahu pozvani neće okusiti moje večere, oni koji su se ispričavali. Tko je dakle pozvan? Ovdje vidimo snažno da su pozvani i farizeji, ali ja ću ih sad opisat. Znate ko je pozvan? Pozvani su oni koji Isus u Mateju 23. mislim poglavlje je nazvao nekim imenima. I on, kad je on govorio tako grubo, jasno i precizno, onda je on htio nekoga od njih dotaknuti, da jednostavno vidu ko su ono. I onda on njima kaže da su nemilosrdni, da su puni licemjerja. Oni su pozvani. Da su nemilosrdni. Da su puni otimačine, da su puni pohlepe, da su puni truleži, da su puni mrtvačkih kostiju, da su spremni na ubojstvo, ako situacija malo naraste. Najprije njih zove, a onda zove i svakog ostalog. Humanitarca koji nije ovako uskogrudan, ali ne zna još uvijek što znači biti čovjek. Nitko ne zna što znači biti čovjek dok ne upozna Isusa Krista. Amen. Oni koji kušaju Isusa, njegovo gostoprimstvo, njegovo jelo, njegovu trpezu, trpeza se tvoja predamno prostire, uljem i glavu mažeš bez snage i pomazanja. To je ono što ovaj psiholog citirao. Ako možeš, ako bi mogao, ako bi, jel? On govori o snazi. Jer i zna dobro da čovjek nema tu snagu. Može napraviti, ima snagu za jednu ili dvije stvari, a u 25 ono, čum, sruši se ko kruška. Isus ima gostoprimstvo za velike i male, za zgodne i nezgodne, lagane i teške. Razmislimo malo. Ne moramo ići u neki daleki krug ljudi. Je li nam Duh Sveti nešto govori?
Znate šta, uvjeren sam u jednu stvar. Da sam ovdje izgovorio toliko riječi i propovjedi i da da se možda neki ljudi nisu pomakli s mjesta. Susreo sam dosta klimanja, je tako je, vjerujem da nije hereza što se govori, je tako je, je tako je. I Sotona je toliko lukav da čovjeka potamša po ravi, je, vidiš kako je dobro bila riječ. Je. I poslije toga ništa posebno. Bez one vatre, odluke, traženja razgovora, otići u tišinu sa Bogom, ono, oću ovo, neću da mi pobigne. Tu se krije rast crkve. I kad smo sami pred tom riječu, pa nam Bog govori, pa ne damo si pobjeć kao i ona. Ja sam razmišljao jučer taj križ. Što znači biti čovjek? Ko je stvorio stabla? Bog. I bez njega ništa, sve što postade, bez njega ništa ne postade. Krist Isus je stvaratelj. Znači, Krist Isus je stvorio i sve što je postalo bez njega, ništa nije postalo. Drvo to, ja? On pušta da bude razapet na drvu kojeg je on stvorio. Daj Bože da niko nije ravnodušan prema tome. Kakav čovjek. Kakav Bog. I taj Bog, taj Krist, priprema gozbu svojoj zaručnici. A ko je zaručnica? Njegova crkva. A ko je crkva? Svi oni koji su se zaista pokajali, predali svoj život Isusu Kristu, odvratili se od svojih grijeha i koji žele, žude za onim što je duhovno, jer novi duh žudi za duhovnim, tijelo žudi za tjelesnim, ali duh pobjeđuje. Znači, Isus čeka zaručnicu za pravu gozbu. Da budu s njim zauvijek. Možda nam treba tišina. Evo, ja bih tu završio. Kakovo je srce čovjeka. Kakovo je srce Božje. Možemo pogniti svoje glave i ostati nekoliko trenutaka u tišini svak za sebe. Ako ima neku misao Gospodinu iskazati u toj tišini. U ovom trenutku, evo, neka Gospodin blagoslovi ono što je od riječi došlo od njegovoga duha. Amen.